Glava četvrta. A sada, Izraele, čuj uredbe i zakone koje vas učim da tvorite, da biste poživjeli i ušli u zemlju koju vam daje Gospod Bog otaca vaših i da biste je naslijedili. Ništa ne dodajte k riječi koju vam ja zapovjedam, niti oduzmite od nje da biste sačuvali zapovijesti Gospoda Boga svojega koje vam ja zapovjedam. Oči su vaše vidjele što učini Gospod s Belfegora, jer svakoga čovjeka koji pođe za Belfegorom istrijebi Gospod Bog tvoj između tebe. A vi koji se držite Gospoda Boga svojega, vi ste svi živi danas. Gle, učio sam vas uredbama i zakonima, kao što mi zapovjedi Gospod Bog moj, da biste tako tvorili u zemlji u koju idete da je naslijedite. Držite dakle i izvršujte ih, jer je to mudrost vaša i razum vaš pred narodima, koji će kad čuju sve ove uredbe reći: samo je ovaj veliki narod, narod mudar i razuman. Jer koji je veliki narod kojemu je Bog blizu, kao što je Gospod Bog naš, kad ga god zazovemo? I koji je narod veliki koji ima uredbe i zakone pravedne, kao što je sav ovaj zakon koji iznosim danas pred vas? Samo pazi na se i dobro čuvaj dušu svoju, da ne zaboraviš onih stvari koje su vidjele oči tvoje i da ne iziđu iz srca tvojega dokle si god živ, nego da ih obznaniš sinovima svojim i sinovima sinova svojih. Onaj dan kad stajaste pred Gospodom Bogom svojih kod Horeba, kad mi Gospod reče: saberi mi narod da im kažem riječi svoje kojima će se naučiti da me se boje dok su živi na zemlji i da uče tome i sinove svoje. Kad pristupiste i stajaste pred gorom, a gora ognjem goraše do samoga neba i bješe na njoj tama i oblak i mrak. I progovori Gospod k vama isred ognja: glas od riječi čuste, ali osim glasa lika ne vidjeste. I objavi vam zavjet svoj koji vam zapovjede da držite, 10 riječi koje je napisana 2 ploče kamene. I meni zapovjedi onda Gospod da vas učim uredbama i zakonima da ih tvorite u zemlji u koju idete da je naslijedite. Zato čuvajte dobro duše svoje, jer ne vidjeste nikakoga lika u onaj dan kad vam govori Gospod na Horebu isred ognja. Da se ne biste pokvarili i načinili sebi lik rezan ili kakvu god sliku od čovjeka ili od žene, sliku od kakoga živinčeta koje je na zemlji ili sliku od kakve ptice krilate koja leti ispod neba, sliku od čega što puže po zemlji ili sliku od kakve ribe koja je u vodi pod zemljom. I da ne bi podigavši oči svoje k nebu i vidjevši sunce i mjesec i zvijezde, svu vojsku nebesku, prevario se i klanjao im se i služio im. Jer ih Gospod Bog tvoj dade svim narodima pod cijelim nebom. A vas uze Gospod i izvede vas iz peći gvozdene iz Egipta da mu budete narod nasljedni, kao što se vidi danas. Ali se Gospod razgnjevi name za vaše riječi i zakle se da neću prijeći preko Jordana ni ući u dobru zemlju koju ti Gospod Bog tvoj dade u nasljedstvo. I ja ću umrijeti u ovoj zemlji i neću prijeći preko Jordana, a vi ćete prijeći i naslijediti onu dobru zemlju. Pazite da ne zaboravite zavjeta Gospoda Boga svojega koji učini s vama, i da ne gradite sebi lika rezanoga, slike od koje god tvari, kao što ti je zabranio Gospod Bog tvoj. Jer je Gospod Bog tvoj oganj koji spaljuje i Bog koji revnuje. Kad izrodiš sinove i unuke i ostarite u onoj zemlji, ako se pokvarite i načinite sliku rezanu od kake stvari i učinite što nije ugodno Gospodu Bogu vašemu, dražeći ga, svjedočim vam nebom i zemljom da će vas brzo nestati sa zemlje u koju idete preko Jordana da je naslijedite. Nećete biti dugo u njoj, nego ćete se istrijebiti. Ili će vas rasijati Gospod među narode i malo će vas ostati među narodima u koje vas odvede Gospod. I služit ćete ondje bogovima koje su načinile ruke čovječije od drveta i od kamena, koji ne vide, ni čuju, niti jedu, ni mirišu. Ali ako i ondje potražiš Gospoda Boga svojega, naći ćeš ga ako ga potražiš svim srcem svojim i svom dušom svojom. Kada budeš u nevolji i sve te to snađe,
Ako se u pošljenje vrijeme obratiš ka Gospodu Bogu svojemu i poslušaš glas njegov, Gospod je Bog tvoj milostiv Bog, neće te ostaviti ni istrijebiti, jer neće zaboraviti zavjeta s ocima tvojim za koje im se zakleo. Jer zapitaj sada za stara vremena koja su bila prije tebe, od onoga dana kad stvori Bog čovjeka na zemlji i od jednoga kraja neba do drugoga, je li kada bila ovakva stvar velika i je li se kada čulo što tako? Je li kada čuo koji narod glas Božji gdje govori isred ognja kao što si ti čuo i ostao živ? Ili je li Bog pokušao da dođe te uzme k sebi narod iz drugoga naroda kušanjem, znacima i čudesima i ratom i rukom krijepkom i mišicom podignutom i strahotama velikim kao što je učinio sve to za vas Gospod Bog vaš u Egiptu na vaše oči? Tebi je to pokazao da poznaš da je Gospod Bog i da nema drugoga osim njega. Dao ti je da čuješ glas njegov s neba, da bi te naučio i pokazao ti je na zemlji oganj svoj veliki i riječi njegove čuo si isred ognja. I što mu mili bijahu oci tvoji, zato izabra seme njihovo nakon njih i izvedete sam velikom silom svojom iz Egipta, da otjera ispred tebe narode veće i jače od tebe i da tebe uvede u njihovu zemlju i dade ti je u nasljedstvo kao što se vidi danas. Znaj dakle i pamti u srcu svojem da je Gospod Bog gore na nebu i dolje na zemlji, nema drugoga. I drži uredbe njegove i zapovijesti njegove koje ti ja danas zapovjedam, da bi dobro bilo tebi i sinovima tvojim nakon tebe, da bi ti se produljili dani na zemlji koju ti Gospod Bog tvoj daje za svagda. Tada odjeli Mojsije tri grada s ovu stranu Jordana prema istoku, da bi utjecao u njih krvnik koji ubije bližnjega svojega nehotice, ne mrzivši prije nanj, i kad uteče u koji od tih gradova da bi ostao živ. Bozor u pustinji, na ravnici u zemlji plemena Rubenova, i Ramot u Galadu u plemenu Gadovu, i Golan u Bazanskoj u plemenu Manasinu. Ovo je zakon koji postavi Mojsije sinovima Izraelovim. Ovo su svjedočanstva i uredbe i zakoni koje kaza Mojsije sinovima Izraelovim kad iziđoše iz Egipta. S onu stranu Jordana, u dolini prema Betfogoru, u zemlji Sehona cara Amorejskoga koji življaše u Hezebonu, kojega ubi Mojsije i sinovi Izraelovi kad iziđoše iz Egipta. I osvojiše zemlju njegovu i zemlju Oga cara Bazanskoga, dva cara Amorejska koja je s ovu stranu Jordana prema istoku. Od Aroera koji je na potoku Arnonu do gore Siona, a to je Hermon. I sve polje s ovu stranu Jordana prema istoku do mora uz ravnicu pod Azdot Fazgom.